lijep pozdrav našim slušateljima i gledateljima, posebno našim večerašnjim gošćama, profesorici i doktorici znanosti Milici Ljubić i profesorici i doktorici znanosti Veri Blažević-Krizić, zbog koji smo večeras ovdje. Lijep pozdrav. Dobro večer vam i hvala vam na pozivu. Svako dobro. Hvala vam što ste se odazvali. Večeras smo ovdje da predstavimo knjigu, njihovu knjigu, Nova Vita, glavoli. Naravno, nećemo odustati od književnih i kulturnih događanja. Evo, dovinuli smo se i našli način da se ipak nešto i održi u ovakvim vremenima. Pa evo, prije nego što prepustimo riječ našim gošćama, predlažem da čujemo prvo njihove biografije. Profesorica doktorica Milica Lukić, redovita je profesorica na Filozofskom fakultetu Sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera u Osijeku, a od 2018. godine prodekanica je za razvoj i poslovanje. Na matičnom fakultetu predaje niz obveznih izbornih kolegija na preddiplomskoj, diplomskoj i poslijediplomskoj razini. Bila je dugogodišnjom predstojnicom katedre za hrvatsku jezičnu povijest i hrvatsku dijalektologiju, te voditeljicom odsjeka za hrvatski jezik i književnost u dvogodišnjem mandatu. Autoricom je nekoliko znanstvenih knjiga, među kojima je Poveljom uspješnosti na danima Josipa Ivana Kozarca i Zlatnom poveljom Matice Hrvatske nagrađena njezina knjiga Divanimo, dakle postojimo. Objavila je više od 100 znanstvenih i stručnih radova iz paleoslavističke, paleokroatističke te čirilometodske problematike, a onda iz problematike hrvatskih i crnogorskih filoloških i kulturnih veza, slavonskog dijalekta, metodike nastave hrvatskog jezika i književnosti, književne teorije i povijesti. Posebno je posvećena popularizaciji znanosti i povezivanju filologije s ostalim znanstvenim disciplinama te kreativnim i umjetničkim praksama. U tom se smislu ističu interdisciplinarni, intermedijalni nastavni i izvannastavni projekti. 2018. godine profesorica doktorica Milica Lukić i profesorica doktorica Vera Blažević-Krezić nagrađene su državnom nagradom za znanost Ministarstva znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske u kategoriji popularizacije i promidžbe znanosti, a za spomenute nastavne i izvannastavne popularizacijske projekte Glagoljaška večer, Gastronomija Čirilo-metodijanska i Glagopedija, Virtualna glagoljska enciklopedija. Evo, ako sam gospođo Lukić nešto zaboravila, možete li mene dopuniti? Teško da vas mogu nadopuniti. Hvala vam na ovome predstavljanju. Kad čovjek sluša o sebi, čisto ne vjeruje da je to on. U svakom slučaju, dakle, ono što je važno ovdje istaknuti je ta zapravo moja profesionalna posvećenost glagoljaštvu, odnosno čirilometodskoj baštini u svim njezinim aspektima, posebice dakle u ovome aspektu popularizacije čirilometodske baštine i drevne glagoljske kulture. Naravno, to izlazi iz temeljnih kolegija, kao što ste spomenuli, koje predajem na Filozofskom fakultetu u Osijeku, ali i na Fakultetu za crnogorski jezik i književnost kao gostujuća predavačica. Fakultet je naravno u Crnoj Gori na Cetinju. I tamo predajem neke od ovih kolegija, temeljnih kolegija, dakle staroslavenski jezik 1 i 2, kolegiji koji je zapravo temeljni svim onim studijima slavističkim na kojima se proučava neki slavenski jezik, odnosno književnost, jer staroslavenski jezik bio je književnim jezikom svim Slavenima, bar u jednom trenutku njihove povijesti ili bar na jednom dijelu njihova matičnog teritorija. Riječ je dakle o jeziku pod utjecajem kojega su izrasli književni slavenski jezici i s druge strane jeziku koji je s ostalim slavenskim jezicima u genetskoj vezi zapravo rodio se ili postao je, dakle, izrastao iz istog jezika pretka praslavenskoga jezika. I sve to nam nekako govori, upućuje nas da je riječ o materiji koja je suvremenom čovjeku prilično
zahtjevna i teška, pogotovo našim mladim studentima koji ove kolegije počinju slušati naravno na prvoj godini fakulteta, netom što su izišli iz srednje škole. Pa moja draga Vera, kao asistentica i ja nastojimo dakle pronaći različite načine koji bi omogućili tim mladim studentima da prođu kroz to, kroz tu gustu šumu i teško prohodno gradivo, pa se dakle snalazimo i pokušavamo dovinuti različitim oblicima popularizacije i pojednostavljivanja te priče, pa je rezultat toga između ostaloga i ova naša knjiga koja je zapravo puna, rekla bih, recepata dakle, za pojednostavljivanje nastavnog procesa koji se tiče dakle, ovoga najstarijeg razdoblja i slavenske, ali i hrvatske književno-jezične povijesti. Evo, da predstavimo i druga autorica ove knjige, profesorica doktorica Vera Blažević-Krezić, poslije doktorantica pri odsjeku za hrvatski jezik i književnost Filozofskog fakulteta Sveučilišta Josipa Juraja Strossmayera u Osijeku. 2016. godine obranila je doktorski rad jezik Misala Dragutina Antuna Parčića pod mentorskim vodstvom profesorice doktorice Milice Lukić i doktora Mateja Žagara. S profesoricom doktoricom Milicom Lukić te s brojnim unutarnjim i vanjskim dionicama sudjeluje u osmišljavanju, planiranju i provedbi popularizacijskih, nastavnih i izvannastavnih projekata posvećenih hrvatskoj glagoljaškoj kulturi u prošlosti i sadašnjosti. Autorica i suautorica znanstvenih knjiga, znanstveno-stručnih radova usmjerenih na paleoslavističku, paleokroatističku i čirilometodsku problematiku, slavenska pisma, hrvatsku dijalektologiju, književno-teorijske i književno-povijesne teme, te na zavičajnu problematiku. Moram odmah najaviti promociju njezine knjige koja će se održati isto u ovakvom obliku 12. studenoga, znači predstavit ćemo njezinu knjigu književnimi radnjami za crkvu i domovinu. Pa evo, da krenemo sa predstavljanjem ove knjige, već ste rekli u uvodnom dijelu nešto. Kao prvo recite nam kako je nastala ova knjiga, koliko ste dugo radili na njoj? Pa, kao što sam već rekla, dakle malo prije, znači to je rezultat naših zajedničkih nastojanja i rada na našim kolegijima. Pa unatrag tamo 10 godina, ili tako, od 2011. kada je Vera postala mojom asistenticom na moju veliku sreću i na sreću i Filozofskog fakulteta i zapravo jezikoslovne znanosti hrvatskog jezikoslovlja. Dakle, cijelo to vrijeme, dakle, nas dvije surađujemo i ovo nam je zapravo druga zajednička knjiga. Ovo koju ste malo prije spomenuli je njezina samostalna knjiga. I među onim radovima mojima koje ste spominjali zapravo jako puno, čak nekih 20 koliko mi se čini, koje smo zapravo nas dvije zajedno u suautorstvu ostvarile. Tako da evo, ova knjiga je zapravo rezultat svih tih godina naše suradnje i nastavne, ali i znanstvene. I znanstvene. Dužna sam ipak reći da je ta priča počela mnogo prije mene. Zapravo profesorica Lukić od svojih asistentskih početaka zbilja usmjerena na popularizaciju znanosti i na neki način na angažiranje studenata, na njihov kreativan doprinos. Tako da vjerujem i sama sam to imala prilike iskusiti kao profesoričina studentica da se taj nastavni proces kod nje nikad ne događa u klupama, onako da nije zauzdan, tako da jedni drugima gledamo u potiljak, nego je tu uvijek i scenskih elemenata i oživotvorenja tekstova i mi smo naprosto onda nastavili tako raditi i onog trenutka kada sam ja postala njezinom službenom asistenticom, a ako bismo baš morali kronološki nekakav otponac tamo, nekakav početak prepoznati, onda bi to bilo možda 2005. ili 6. godina kada je profesorica sa studentima na velika vrata predstavila glagoljašku večeru, odnosno večer kao koncept, kao praktično kulturni proizvod koji Osijek imao priliku uživati zahvaljujući studentima, profesorici i suradnju s ugostiteljskom školom sa srednjoškolcima
bio je to jedan, kažem, angažirajući, uključujući projekt u kojem su već tada sudjelovali brojni vanjski dionici, samo što imam osjećaj da smo se tijekom godina svi skupa naučili nekako staviti te prakse koje su nama odavno poznate u prikladne termine i eventualno, dakle, u neke buduće strategijske znanstvene prilike. Knjiga je podijeljena u 4 velika poglavlja, ali navodi se da je to zapravo neklasični nastavni priručnik. Što zapravo znači neklasični nastavni priručnik? Kome je ona prvenstveno namijenjena i ko se može koristiti? Pa ona je u prvom redu namijenjena naravno nastavnicima u srednjim i osnovnim školama. Proizišla je iz naše prakse, dakle, u visokoškolskom obrazovanju. Ali smo mi, dakle, unutar te svoje prakse propitivali načine koji su primjenjivi onda za sve one koji će početi puno ranije učiti, a već se neke teme, dakle, iz glagoljaštva počinju učiti u osnovnoj školi. Već danas djeca u osnovnoj školi nauče crtati, odnosno pisati, bilježiti glagoljska slova, a onda se kroz kolegi hrvatski jezik, dakle, i kroz kolegi povijesti, znači ti sadržaji o hrvatskom glagoljaštvu i o ćirilometodskoj baštini počinju provlačiti kroz nastavni proces i granati, tako da smo, evo, dakle, taj nastavni priručnik, neklasični nastavni priručnik zapravo namijenile profesorima u srednjim i osnovnim školama, ali naravno i onim našim kolegama koji rade u visokoškolskoj nastavi na drugim fakultetima koji imaju hrvatski jezik i književnost, odnosno na kojima se mora proučavati staroslavenski jezik i grupa predmeta koja je u vezi sa staroslavenskim jezikom i hrvatskim glagoljaštva. A posredno onda i našim studentima, da, da. Jer oni će isto tako biti nastavnici, profesori, velikom većinom. Naime, mi obrazujemo taj budući nastavnički odgojno-obrazovni kadar. Ljudi koji završe filozofski fakultet, glavninom su, dakle, budući profesori, da, naši studenti, budući profesori hrvatskog jezika i ponovno će im sve te prakse i sva ta zapravo znanja kroatistička trebati u njihovu budućem radu. Koliko zapravo ovo ima smisla pokazuje zapravo i primjer diplomskog rada koji je baš jučer obranjen na našem fakultetu, kolegice Ivone Kolundžić, koja je s nama sudjelovala u ovim projektima na jednom od ovih velikih projekata, ove posljednje upravo nagrađene nagradom za znanost Glagoljaške večere. I ona je jučer obranila svoj diplomski rad upravo na temu popularizacije ćirilometodske baštine na Filozofskom fakultetu u Osijeku. Tako ide naslov, znači prilog novijoj, odnosno novoj povijesti glagolizma. Znači, naši studenti koji su sudjelovali u našim projektima imaju potrebu pisati sada diplomske radove na tu temu i, dakle, jučer je bilo između ostaloga i vrlo emotivno, jer je kolegica koja je branila diplomski rad rekla da je to najljepši dio njezina studiranja i da zapravo je najviše, dakle, te čvrste, teške materije, građe, gradiva zapamtila na jedan vrlo jednostavan način, kao i drugi kolege za koje ona to također može posvjedočiti, jer je s njima radila, da su uspjeli, znači, kroz te naše projekte puno naučiti, ali na jedan posve drukčiji, jednostavniji način koji, dakle, ih nije zatvorio u sobu s knjigom, dakle, nego im je omogućio da u jednom kreativnom procesu steknu operativna znanja. Vidljivo je u knjizi, ovdje su sve generacije prisutne, znači, prožete kroz ovu temu, zaista od onih najmanjih do najstarijih projektna nastava je prisutna, baš je. Pa, zahvaljujući Veri između ostaloga, zato što je Vera završila i studij pedagogije, tako da smo se mogle upuštati i u takve teme, upravo zahvaljujući Veri i njezinim
znanjima koja dolaze iz toga područja, pa onda ona može puno kompetentnije od mene ne govoriti o takvim, naravno, znači znanstveno usmjereno govoriti o primjeni svega ovoga što mi radimo u nastavnom procesu na različitim razinama. Izvolite. Ma dobar je to primjer, samo sam htjela reći i za mlade znanstvenike. Jer oni su obično u tom nekakvom nesrazmjeru između znanstvenih obveza, doktorskog studija i s druge strane te nove nastave koje se trebaju posvetiti i često imaju osjećaj da su pomalo zagubljeni u svoj toj kakofoniji novo stečenih radnih obveza i onda ispadne zapravo vrlo zahvalno sjediniti to na način da ono što znanstveno istražujete istodobno tumačite i unaprijeđujete u nastavi i ponovno, dakle, ono što ste kao nekakav nastavni projekt ostvarili praktično, vraćate pisanom tekstu, dakle, ponovno interpretirate na sada jednoj drugoj znanstvenoj razini. Imam osjećaj da se na taj način krug zatvara i vi uspijevate biti plodonosni, djelotvorni, zahvaljujući posvećenu mentorskom vodstvu i na jednom i na drugom polju. Ponekad se to, ako se prilike tako zgodno ne posluže, može činiti pa i nemoguće, doslovce i nemoguće u nekim situacijama. A kad se to lijepo da tako združiti, onda imamo osjećaj da mladi znanstvenici, mladi asistenti mogu da se zbilja mogu osjećati korisno. I evo, ne samo da se osjećaju korisnima, nego i nekakve nagrade, vanjska priznanja koja s tim dolaze, pa često u tim mladim godinama vi niste zapravo spremni, to još uvijek nije procesuirati, ni prihvatiti, nekako nemate još dovoljno iskustva i da biste se s tim znali nositi. Ali evo, naprosto taj, mogli bismo reći, teret dobroga rada između ostalih je znati to prihvatiti. Dakle, znati i raditi, znati onda i stati iza svoga rada. I kad se puno radi, naravno, ponekad se i griješi, ponekad se čovjek i istroši, pomalo se možda i umori, ali onda opet dobijete tu nekakvu novu snagu i ne možete tu kreativnost zatomiti. Ona uvijek na ovaj ili onaj način izlazi. Pa i kad je nastava obična, kada vam se čini da je posve obična, opet tu bude ili neka dobra šala ili dakle neka dobra razmjena, neki recept, evo kao što kaže profesorica. Zbilja smo mi nekako slobodni u toj nastavi, čak sad kad je i nije kontaktna sa studentima. Baš ono živjeti da. To znanje i uopće ih poticati da budu otvoreni. Pa nas dvije se zapravo cijelo vrijeme rukovodimo premisom nizozemskog teoretičara Johana Huizinge, Homo Ludens, Imago Dei, ili čovjek koji se igra, slika je Božja. Tako da mi zapravo cijeli taj proces vrlo složen nastojimo nekad, kako kaže Vera, uspješnije, nekad možda malo manje uspješno, dakle, dovesti na tu razinu igre. I možda još samo jedan dodatak ovome zašto je to neklasičan nastavni priručnik. Zato što, dakle, njegov podnaslov to kaže, glagoljica iz perspektive znanstvenih, kulturnih i kreativnih praksi. Dakle, željeli smo ponuditi sve te tri razine. Dakle, najprije da svatko tko dakle, kreće u neku priču o popularizaciji jedne strogo znanstvene teme, dobije njezin puni znanstveni opis. Naravno, onih tema koje su se nama činile zanimljivima i koje smo odabrale za znanstvenu obradu. Da pokažemo, to je tako u znanosti. E sada, dakle, idemo iz znanosti u druge medije. Idemo prekodirati ono što je strogo znanstveni tekst i dovesti ga u drugi medij. Pa onda tako, znači, glagoljicu prekodiravamo u umjetnički medij, ona postaje umjetnička praksa, ili tako. S druge strane, kada je i jedna i druga i znanstvena i umjetnička, ona je činjenica kulture, jedne kulture ili više kultura, je li tako? Tako da je između ostaloga i zbog toga to neklasičan priručnik, jer će netko, dakle, tko bude poželio ovo koristiti u svojoj nastavnoj praksi,
proći zapravo kroz taj cijeli proces, kako je malo prije Vera ispomenula, znači cijeli krug zapravo može proći od toga, dakle, kako se kreće od znanstvenog teksta u njegovo pojednostavljivanje, popularizaciju i prekodiranje u drugi medij, a onda, dakle, da to bude toliko poticajno da vrati znanosti one, dakle, koji se znanosti trebaju vratiti, je li tako, izvornome tome prapočelu, kada govorimo o ovoj ili nekoj drugoj temi, jer glagoljica je najprije zapravo znanstvena činjenica, ali tako filološka, gramatološka. Pa onda mi u prvim poglavljima takvom i opisujemo. Upravo sam to htjela i pitati, koja ste, znači, govorite o izgledu glagoljskog pisma. Zašto je ono popularno širem publici, širem krugu ljudi? U svim, znači, ova knjiga je potpuno interdisciplinarna, intermedijalna, ali ta je glagoljica prisutna svugdje. Vi spominjete to i kroz grafite i sad se prebacujemo možda na druga poglavlja. Zašto je to popularno? Možda ću započeti, a onda molim Veru da zapravo razradi tu priču. Najprije zbog toga što je svako glagoljično slovo tripartitno. Znači, ono je trostruko kodirano, hajdemo to tako reći. Istovremeno, dakle, je to slovo kojim se bilježi, glas, odnosno fonem, ako ćemo, dakle, otići tu na apstraktnu jezičnu razinu, je li tako? Kojim bilježimo fonem u jeziku. S druge strane, taj isti oblik koristi se i za bilježenje broja, pa je onda i broj, pa je i brojem kodirano, i broj mu daje značenje. I na koncu, svako to slovo ima svoje ime, većina slova u glagoljici ima leksička imena, a to znači ona imena koja možemo objasniti, odnosno koja možemo protumačiti. Ako ih možemo protumačiti i objasniti, to znači da ih možemo podići i na razinu simbola, odnosno da su ona i metaforična, ne samo denotativna, nego i konotativna značenja tih imena, i da ih onda s obzirom na to možemo podići na razinu simbola. Mislim da je to neko polazište u odgovoru na ovo vaše pitanje, a sad molim Veru da ode u ekspertizu. Pa evo, mislim da ne mogu otići, ne mogu se zapravo ni koraka sada dalje maknuti, a da ne spomenem profesoricu Jasnu Horvat, inače osječku sveučilišnu profesoricu s ekonomskog fakulteta, ali ujedno i vrsnu književnicu jednoga sada posve postmodernog narativa, koja je 2009. pa iznova 2020. godine objavila roman Az, posvećen inače životu i djelovanju Svete Braće, u temeljenju staroslavenskog književnog jezika i glagoljičnog pisma, koja je istovremeno, dakle, pišući taj književni tekst, uspjela glagoljicu pretočiti u nekakvu znanstvenu informaciju, ali sada ne više zauzdanu filološkim okvirima, nego znanstvenu informaciju koja se kreće prema semiotici, semiologiji i nekakvim sada široko zacrtanim granama, gramatologiji, na koncu i grafolingvistici, i koja se poslužila tom praktično krilaticom. Sada već možemo reći da je sustav, azbučni sustav Konstantina Čirila, koji mi danas zovemo glagoljicom zapravo izvanredan semiotički proizvod. Dakle, proizvod koji uspjeva na nekoliko razina komunicirati i sa svojim srednjovjekovnim, dakle, primatnim korisnicima 9. pa sve do 19. stoljeća u novom vijeku, ali i s nama danas. Dakle, glagoljica se ne bi zasigurno tolikom strelovitom brzinom proširila među svim slavenskim zemljama srednjega vijeka da nije bila izvanredan proizvod semiotičkog komuniciranja. Međutim, ona je nama iz današnjeg aspekta gledajući isto tako zanimljiva, jer ju možemo očitavati, kao što je rekla profesorica, kao jedan složen filozofsko-simbolički sustav koji je praktično, evo,
kipti od svih tih značenja, čeka zapravo sad svu tu silu znanstvenika da ju na ovaj ili onaj način tumače, ali isto tako mi znamo, ona je i za hrvatsku kulturu, sada mimo svih ovih zaključaka gledano, jako važna jer je obilježila povijest naše pisane kulture kroz 1000 godina, 1000 i više godina i praktično je se položila u temelje naše književno-jezične povijesti i zbog toga je važna u svim aspektima oblikovanja našeg nacionalnog i kulturnog identiteta. I s tom zapravo informacijom mi uvijek izlazimo pred naše studente, pred djecu, pred sve one koji bi publiku javno gledajući trebali to znati. Da. A kako se ona može popularizirati, nije dovoljno samo taksativno nabrajati spomenike, sve te spomenike koji su glagoljicom pisani tijekom naše književno-jezične povijesti, nego isto tako vrijedilo bi pokazati svim tim našim studentima i kolegama da ona i dalje izvanredan proizvod semiotičkog komuniciranja i da mi njome možemo danas i slikati, da ju oblikujući možemo plesati, izvoditi scenske pokrete, da ona može postati jestiva, da ona može biti kolačić koji mi konzumiramo, da ona može biti, što reče crnolizac Hrabar, široko otvaranje usta, pa može postati i glas i pjesma. To znači, dakle, pretvoriti ju i u nekakav kulturni i kreativni, na koncu konca i nastavni potencijal. Ali to ne bi bilo moguće da ju mi najprije disciplinirano nismo tumačili kao znanstvenu činjenicu. I ponovno se vraćamo zapravo na taj krug koji... Zato se naša knjiga i zove Nova vita glagolitici ili Novi život glagoljice, ili tako. Ovo što je Vera spomenula, znači... kao činjenica hrvatskog kulturnog identiteta, je tako? Ona živi na hrvatskom prostoru u funkcionalnom smislu 1000 godina, od 9. do 19. stoljeća. Evo, Verina knjiga je posvećena, njezina samostalna knjiga, posvećena misalu, posljednjem otisnutom glagoljskom misalu u 19. stoljeću. Znači, ona je u funkcionalnoj upotrebi 1000 godina. Međutim, i nakon tih 1000 godina ona je i dalje, dakle, u upotrebi. Svaki puta kada ju mi spomenemo na svojim kolegima, na svim katedrama, dakle, ona, dakle, nastavlja svoj život. E sada, čovjek 20. i 21. stoljeća je, ja bih rekla, čovjek primarno vizualne kulture. I sada ju doživljava, znači, upravo iz te perspektive, kao sliku. Sliku koja mu govori. Dakle, mi smo tu sliku iskoristile, dakle, da bismo produžile zapravo život tome pismu, da bi iz te slike proizvele sve ovo o čemu danas govorimo i na koncu i ovu knjigu. Znači i mi, dakle, smo suvremeni glagoljaši, svi mi koji o njoj govorimo, koji ju znanstveno tumačimo, koji ju pretvaramo u umjetničku praksu, u nastavnu praksu, dakle, mi smo svi cijelo vrijeme zapravo glagoljaši i nastavljamo taj neprekinuti niz od 9. stoljeća, odnosno od vremena kada je to pismo oblikovano i stvoreno kao autorsko, kao autorsko pismo. Govorili ste o romanu Az, Jasna Horvat, vi nadalje ovdje govorite o zbirci pjesama Slavka Jendrička, Svećanost glagoljice. Što nam sugerira njegova zbirka? Pa pogledajte kako je zapravo lijepoga naslova ta zbirka Svećanost glagoljice. Dakle, i ovo je Svećanost glagoljice i mi, dakle, svaki puta kada predajemo i kada se bavimo ovom temom, osjećamo se kao da smo na velikoj svećanosti. Naime, riječ je o jednoj vrlo plodnoj zbirci za lingvostilističku analizu. Mi smo poduzele, dakle, lingvostilističku analizu te zbirke, mnoge pjesme u njoj posvećene su izravno zapravo
glagoljičnome pismu. Riječ je također o jednoj intermedijalnoj zbirci koja onda kao umjetnički tekst korespondira zapravo s ovom našom knjigom s obzirom na tu intermedijalnost. Ona je zapravo nastala udruživanjem također različitih umova i umjetničkih duhova, ne samo Jendrička kao pjesnika, nego i znanstvenika i akademika, vjerojatno jednog od najpoznatijih danas čuvara glagoljske baštine u hrvatskoj kulturi i hrvatskoj znanosti, akademika Josipa Bratulića i kipara Želimira Janeša. Ona je zapravo na neki način posvećena jednom važnom spomeniku koji postoji u Istri i koji dakle čuva priču o glagoljici. Zove se Aleja glagoljaša i proteže se između dvaju istarskih mjesta, Roča i Huma, inače središta istarskog glagoljaštva u srednjem vijeku. Ta je zbirka posvećena spomenicima koji su ostvareni na tome putu između Roča i Huma i pričaju priču o pismu koje Hrvati prihvaćaju kao svoje ili drže ga svojim već od 9. stoljeća. Što još možemo reći o toj svečanosti glagoljice? Znači, Jendričko je jedan postmoderni pjesnički jezik, prilično hermetičan i nama je bio izazov na neki način suočiti se s takvom zbirkom. Istodobno nam je bilo zanimljivo što u njoj zapravo nitko gotovo ga nije pisao, a svima je vrlo dobro poznata Aleja glagoljaša i možda bi se i ti spomenici razasuti duž Aleje glagoljaša bolje razumijevali kada bi se više ti njegovi tekstovi nastali još davnih 80. godina 20. stoljeća čitali. Evo, kada bi se oni više čitali, kada bi se čitali uz nekakvu sigurnost, nit, neku stručnu pomoć, vodilju, možda bi se i bolje razumijevali. Oni bi onda mogli poslužiti kao svojevrstan lingvo, didaktički lingvo, metodički predložak profesorima, učiteljima hrvatskog jezika u osnovnoj i srednjoj školi, jer znademo da i oni vape za takvim popularnim sadržajima, dakle, koji će uspjeti ponovno učenicima na odgovarajući način prezentirati našu glagoljašku prošlost. Isto tako i pjesnička zbirka Bjele Pešorde, Bašćanska ploča, ona je normalno mnogima nadahnuće. Koliko je ona zastupljena? Da, mi smo sad profesorice, ovaj prvi dio zbirke, to je prvi dio našeg rada posvećen toj zbirci, pjesama Bašćanska ploča Bjele Pešorde, baš poema, je isto tako zapravo poema je, mada se sastoji od nekakvih 26 ili 8 pjevanja, ne sjećam se više točno, ali u svakom slučaju mi smo ponovno tu nastojali provesti lingvostilističku analizu s usmjerenjem, odnosno s naglaskom na pronalaženjem tih svih stilema koji su baš staroslavenizmi, primjerice, ili sve one uputnice koje komuniciraju s tekstovima naše srednjovjekovne knjižene jezične prošlosti, primjerice sa samom Bašćanskom pločom, kada on kaže as dobrobit, ili primjerice s Humačkom pločom koja se isto tako spominje u njegovoj poemi o bjelodanjenoj 2008. godine. Mi smo se toliko bazirale na tumačenje ovog metaforičkog ploča, što on zapravo na koji on način Bašćanskom pločom tumači hrvatsku zvilju i bosansko-hercegovačku zvilju, nego smo se usmjerile na ono što je nama poznato, čime smo se mi kompetentno mogle baviti, a to su sve te uputnice koje suvremena poema ima sa srednjovjekovnom knjižnom jezičnom prošlošću, dok je ovaj drugi dio za koji je profesorica zaslužna, intuitivan, on na neki način upravo prilazi i poemi i samome tekstu izvorne Bašćanske ploče, nastalom u 11. to jest 12. stoljeću, iz pozicije broja. Jer mi u ovim prvim našim poglavljima knjige ističemo mnogo put da glagoljična slova tumačimo kao simbole i onda kada su oni brojeve.
bilo da su, znači, te geometrijske njihove naravi prikazane baš geometrijskim likovima ili da govorimo o algebri, dakle da govorimo baš o brojkama. U svakom slučaju, dakle, te brojke ponovno mogu nositi ovaj kršćanski betek, dakle nekakav kršćanski predznak, ili se čak možemo usmjeriti i prema predkršćanskom nasljeđu, prije svega antičkom i pitagorejskom, što nam opet da je zapravo činjenica da je Konstantin Ćiril bio profesorom i srednjovjekovne za svoga života, dakle srednjovjekovne kršćanske filozofije, ali i antičke, dakle poganske, tako, da tako kažemo, pitagorejske filozofije. Dakle, ako je glagoljicu moguće tumačiti iz pozicije broja, onda je i dva teksta, jedan ostvaren glagoljicom, drugi posvećen tekstu ostvarenom glagoljicom, moguće povezati. Pokazalo izvanrednim zapravo, iako je to naše tumačenje intuitivno doista, dakle, utemeljeno u znanstvenom ovom polazištu koje je malo prije Vera objasnila, da mi imamo pravo tumačiti glagoljicu iz perspektive broja. Međutim, dogodilo se sljedeće, da kada smo usporedile brojeve iz poeme, dakle sve, one sve ono što smo mogle obrojčati u poemi, i kada smo usporedile brojeve, dakle, u vezi s Baščanskom pločom, one koje izlaze iz njezinih mjera, iz broja redaka, dakle, tada se dogodilo da su oba spomenika i ovaj književni, dakle, iz 20. stoljeća, ili tako, i ovaj, dakle, književni iz početka 12. stoljeća, rođeni u istome broju, odnosno u broju 4. To su pokazale naše dakle, analize, koje su utemeljene na ovome što je Vera malo prije rekla, s jedne strane na pitagorejskoj, s druge strane na kršćanskoj simbolici broja. Na kraju, dakle, oba teksta utemeljena su u brojci 4. A brojka 4, broj 4 je i u kršćanskoj i u pitagorejskoj filozofiji zapravo broj stvorenoga svijeta. Mi svijet u kojem živimo, stvoreni materijalni svijet, zapravo promatramo kao četvorinu. Kažemo, dakle, kada stanemo i počnemo se orijentirati, orijentiramo se prema istoku, zapadu, sjeveru i jugu, je li tako? Dakle, u mnogim zapravo filozofskim sustavima se broj 4 tumači kao broj materijalnog stvorenog svijeta, pa smo mi, dakle, zaključile da je to broj koji predstavlja kuću teksta. Dakle, Baščanska ploča ostvarena je kao pravokutnik, je li tako? Znači, već je tako materijalno oblikovana kao četvorina. Na kraju se pokazalo da je i Pešordina poema oblikovana kao četvorina i da su i jedna i druga zapravo kuća riječi. A četvrto slovo glagoljice, svi znamo. A četvrto slovo glagoljice je glagoljon ili glagoljati, odnosno govoriti, jezikom se izražavati. Tako da, ovo, iako je, znači, taj put bio intuitivan s jedne strane, s druge strane utemeljen, evo, znanost nam to dopušta, glagoljica jest i broj, pa zašto ne bismo pokušale tumačiti i ovu poemu iz perspektive broja, i evo, dogodila se to sljubljivanje, savršeno jedno sljubljivanje, iako, dakle, Mile Pešorda kao pjesnik nije imao nikakvu namjeru na taj način oblikovati svoju poemu. Da je to bilo intuitivno, pjesnikova namjera se ispostavila. Da, njegova namjera se ispostavila intuitivno, on je bio zapravo jako zadovoljan i zadivljen, čitao je naš tekst i, dakle, što smo zapravo otkrile o njegovu postupku i njegovu sljubljivanju s pravom zapravo Baščanskom pločom. I da ne bude zapravo uvijek stvar da se u nastavi hrvatskog jezika služimo Krančevićevom pjesmom o Baščanskoj ploči, nego da, evo, ponudimo još izbora mladim kolegama i kolegicama
za kojima valja posegnuti kada već tumačimo taj spomenik dragi zlatni kamen hrvatske književne jezične prošlosti, dakle bašansku ploču. Spominjete broj 4, vaša su 4 su velika poglavlja u knjizi. Što nam govori 4. poglavlje koje se zove u Bukvaru? A od bukve do bukvara opet simbolično, zapravo nazvano, opet je nazvano prema glagoljičnom slovu buki, drugome slovu po redu, jer glagoljica kao pismovni sustav je azbuka, azbučni sustav. Poredak njezinih jedinica azbuki je glagoljon, dobrije je živjeti i tako dalje. Dakle, azbučno pismo, na drugome mjestu u tom azbučnom pismu stoji slovo koje se zove buki. Korijen zapravo te riječi buki je praindoevropski riječ, je zapravo jako, jako starom jednom korijenu koja dolazi iz praindoevropskog jezika, znači otprilike 6000 godina starom, možda i više, ali od ovog trenutka vremena, je li tako? Znači, riječ koja korijen koji se sačuvao u praslavenskom, odnosno staroslavenskom jeziku i dobili smo od njega riječ buki, bukve za slovo, za pismeno, je li tako? Za konkretno slovo kojim zapisujemo tekst, ali i za ono slovo koje je duhovno, nematerijalno. Dakle, za slovo koje je utjelovljena riječ, odnosno logos, odnosno u kršćanskoj filozofiji, teologiji, druga božanska osoba, Isus Krist. Naime, Konstantin kao tvorac glagoljičnog pisma čvrsto je poštovao dakle, Božje zapovjedi, pa je onda postupio po jednoj od njih da ne spominje uzaludno ime Božje. Stoga nije izravno na drugom mjestu u svome sustavu stavio imenicu Bog, nego ju je zamijenio imenicom Buki. Slovo, ali u njoj ugradio i ovaj, dakle, metaforični, ali tako, i simbolični sadržaj. Od buki dobivamo riječ bukvar, ali tako, koja znači knjigu, odnosno znači udžbenik zapravo. Čitanku. Ili čitanku. Zato smo ovo posljednje poglavlje nazvale tako zapravo simbolično, od slova jednoga pa do cijele knjige. Zašto? Zato što tu govorimo o ovoj problematici gradiva koje se tiče hrvatskog glagoljaštva, glagoljice, čirilometodske baštine u osnovnim i srednjim školama. Dakle, to su ovi tekstovi za koje je najviše zaslužna Vera, jer imaju tu komponentu, dakle, pedagošku i u njima govorimo zapravo, problematiziramo ili proučavamo udžbenike, velik broj udžbenika osnovnoškolskih i srednjoškolskih, gdje tumačimo ili pokušavamo pronaći na koji način se ova problematika tretira i problematizira u udžbenicima koji su danas dakle u upotrebi u hrvatskom školstvu. Što je optimalno, što bi se eventualno moglo promijeniti, u čemu se udžbenici različitih izdavača sadržajno razlikuju, prate li svi vrijedeće nastavne planove i programe, danas kurikule, odnosno kurikulume, i eventualno smo mi tu radeći prilagodbu toga teksta koji je ranije objavljen ponovno za knjigu, zagledale i u nove takve kurikulske dokumente, one koji su za hrvatski jezik, dakle prijedlog hrvatski jezik objavljen je 2016. pa 2019. godine u okviru ovog cijelog projekta Škole za život. I nastojali smo zapravo vidjeti koliko su sami priručnici koje djeca imaju u rukama i svoji uče u skladu s tim programima
i koliko su u skladu s aktualnom kroatistikom, dakle suvremenim kroatističkim znanstvenim znanjima, jesu li ona na odgovarajući način pretočena u to didaktičko štivo i jesu li aktualna, mislim, prate li udžbenici najnovije spoznaje. Da. I tu se onda dalo zateći svega, pogotovo u nekim starijim udžbenicima iz 2002. ili 2003. godine do 2006. kako je djelatan bio HNOS, to je Hrvatski nacionalni obrazovni standard. I vidjeli smo primjerice da ponekad se autorima udžbenika zna dogoditi i materijalna pogreška. Mislim, svima nam se zna dogoditi da se primjerice ćirilica i postanak ćirilice povezuje s Klimentom Ohridskim, a ne s Preslavskim državno-crkvenim saborom i krunidbom, to jest uzdizanje na vlast Bugarskog cara Simeona 893. godine. Da se primjerice nazivi, to jest potpisi pod Branimirove natpise zamjenjuju, onaj iz Muča Gornjega, iz Šopoda kod Benkovca. Da se primjerice neujednačeno, metodološki neujednačeno bilježi ime bašćanske ploče, dakle tog najvažnijeg spomenika naše književne jezične prošlosti. Jednom je ona bašćanska ploča, a drugi put bašćanska. Mislim, legitimno je služiti se jednim i drugim oblikom naziva, ali bismo trebali biti pritom dosljedni. I možda bismo djeci trebali objasniti zašto jedan, a zašto pojedinim služimo. Što smo mi ponovno držali zgodnim upozoriti kod poeme Bašćanska ploča Mile Pešarde, jer ona se naziva Bašćanska ploča poema, dok je sam izvornik, ako već vodimo računa o krčkom govoru, Bašćanska ploča po bašćanskoj kopiji. Što nam, ako smijem samo da se malo uključiti, dakle, što nam je razumljivo kod Mile Pešarde, on govori o ploči, o kamenu, o nečemu tvrdom, pa je vjerojatno, dakle, i stilističkih razloga odabran, to je ta fonostilematika, takav fonostilematika, odabrana ovaj prvi naziv. Da, i namjera je tog priloga i cijela analize udžbenika bila ne samo možno svačati pozornost na ono što nije dobro, nego aktualizirati ta nastavna znanja, dakle te nastavne sadržaje, upozoriti na ono što bi se eventualno moglo promijeniti, pomaknuti ih ranije, to je bio nekakav generalni zaključak da bi bilo dobro da se već u petom razredu ti nastavni sadržaj službeno zavedu u planove i programe, a ne da se aktualiziraju tek od šestog razreda osnovne škole, što nam se ponovno pokazalo točnim iz ove praktične strane, jer smo imali prigodu ugostiti na nastavi i jednu profesoricu, učiteljicu razredne nastave, nagrađivanu poznatu našu Vinkovčanku, odnosno Nuštarku Mariju Vesavrić, koja je baš u to vrijeme, nekako kada smo mi oblikovali ove tekstove, požnjela sa svojom djecom, sa svojim učenicima iz Marinaca značajne uspjehe, radeći na popularizaciji glagoljice i glagoljaštva, što potvrđuje činjenicu da djeca nisu kadra tek od šestog razreda osnovne škole osvajati ta znanja, mnogo ranije. Da. Srednjoškolski udžbenici samo kao nekakva komparacija, tu su došli u obzir, nismo se toliko primarno njima bavili, nego više osnovnoškolskima. Bilo je tu zanimljivih udžbenika koji su praktično vizionarski već uključili u svoje tkivo Jasno Horvat i nagrađivani roman Az, inače kojom je pogovor pisala profesorica Lukić. Znači, to smo poglavlje pisali za sastavljače udžbenika iz hrvatskog jezika. To je posvećeno njima i voljeli bismo da eto možda imaju koristi od toga da netko zaviri u ovu našu knjigu, ali koliko čujem, dakle, dobro se prodaje ova knjiga i mi imamo svoju mrežnu trgovinu na Filozofskom fakultetu, pa su informacije da se zapravo najviše od svih knjiga naručuje, tako da bi možda mogla doći do nekog budućeg autora, do nekog autora budućeg udžbenika hrvatskog jezika u osnovnoj školi. I nekako su ti nastavni priručnici, pogotovo u ovom visokom školstvu, na fakultetskoj nastavnoj razini, mislim, zbilja rijetki. Jer vi ako radite u osnovnoj ili u srednjoj školi, obično ste sa svih strana okruženi tim silnim priručnicima kojima se možete služiti u kreiranju svog nastavnog procesa. A imam osjećaj da mi
djelatnici na fakultetu, pogotovo ako smo početnici, baš i nemamo toliko tih izvora kojima bismo se mogli u kreiranju nastave poslužiti, pa ako će komu ovaj priručnik i na toj razini poslužiti, to će biti dobro, barem kao nekako polazište. Zaista, vjerujem da hoće, jer zaista jako puno primjera ovdje i praktičnih primjera koji su pokazali ovo tumačenje glavoljice. Knjiga je izvrsna i vjerujem da će pomoći. Hvala vam na pohvalama. Ali mi smo se doista nastojale maksimalno prilagoditi vremenu u kojem živimo, pa smo cijelu knjigu prožele kodovima brzog odgovora ili QR kodovima, čime smo zapravo otvorili stranice ove knjige. Znači, ona nije zapravo završena. U nju možemo još upisivati. Jer, dakle, preko QR kodova knjiga, dakle, živi u nekakvom prostoru i izvan samih korica, kojima je formalno omeđena. Dakle, u QR kodove možemo stalno upisivati i dopisivati ako je što god potrebno. Tako da ovo nije samo tekst, nego je i hipertekst, je li tako? Zaista je. Možda samo još jedan dodatak onome kako naši studenti zapravo prihvaćaju cijelu ovu priču. Ove godine jedan naš projekt dobio je rektorovu nagradu. Riječ je zapravo o traileru ili najavi, kratkom filmu koji najavljuje zapravo roman Az Jasne Horvat. Snimili su ga naši studenti i evo koliko je kvalitetan pokazuje činjenica da je ovogodišnji dobitnik rektorove nagrade, ali i taj film se našao ovdje. Možete ga pogledati na stranicama naše knjige jer je upakiran u kod brzoga odgovora koji jednostavno možete pročitati svojim pametnim telefonom i pogledati film, dakle, koji je rezultat studentskog rada, koji hvale čak i profesionalci, jer je doveden do te jedne doista vrhunske razine. Tako da, evo, naši studenti zapravo žive ovu priču zajedno s nama i onda ništa zapravo nije teško. Nijedan pothvat. I nekako ih se na vrijeme potiče da budu svestrani. U ovom smislu, dakle, da nisu, dopustite mi da se poslužim tom riječju, pah idioti, da nisu samo sad kadri tumačiti nastavne sadržaje koji se tiču hrvatskog jezika i književnosti, njegove prošlosti i sadašnjosti, nego da postanu, evo, verzirani stručnjaci u ovim nekakvim novim tehnologijama, da se usude čitati informatološko štivo, da eventualno ipak barataju i određenim povijestom, dakle, historiografskim činjenicama itd. itd. Da se ne stide iskoračiti iz okvira svoje matične discipline. A opet s druge strane, kao da je proročanska ova knjiga u smislu koronarnih vremena, kada smo se i ovako i onako svi bili prisiljeni, htjeli to ili ne, služiti novim tehnologijama, na tumačenju pa i ovih najstarijih nastavnih sadržaja, glagoličnih, čirilometodskih, jer druge nismo imali. Onda su nam zapravo vrlo dobro došli i filmovi koje smo toliko dugo godina u nastavi sa svojim studentima snimali, bili oni nagrađeni ili ne. Dobro su nam došle i mobilne aplikacije koje smo oblikovali, dobro su nam došle evo te razne platforme koje smo prepoznali kao studentima bliske, čak i onda kada nisu bile nužne, dakle, kada nije bilo korone i ove pandemijske situacije. Oni su nam došli nekako prirodno u naš rad. Zaista je lijepo čuti kako studenti imaju jako dobru komunikaciju s vama i nastavljaju i proširuju svoje znanja. Nadam se da ste zadovoljni u tome svijetu. Znači, pa evo i ova aplikacija koju je Vera malo prije spomenula, a koju nismo do sada spomenuli, Glagopedija ili virtualna glagoljska enciklopedija, to je također projekt nastao u suradnji s našim studentima.
projekt koji je sada postao toliko popularan ne samo zbog naše nagrade koju smo dobile, nego i zbog činjenice da je preveden na poljski jezik, da se prevodi na engleski jezik. Dakle, riječ je o jednom formatu koji jako dobro funkcionira sa suvremenim čovjekom, mladim, koji ne želi puno čitati, koji želi dobiti osnovne kratke obavijesti o nekoj temi. Tako da je ova naša glagopedija zapravo zbirka osobnih iskaznica glagoljičnih spomenika, hrvatskih glagoljičnih spomenika u ovom protegu tisućgodišnjem, pa i ćiriličnih spomenika. Ostaje nam još obraditi latinske spomenike. Zašto govorimo sva tri pisma? Zato što je poznato da je hrvatska srednjovjekovna kultura zapravo tropismena kultura i da dakle se i glagoljicom, ali i hrvatskom ćirilicom, koju poznajemo još i pod nazivom bosanica, bosančica i mnogim drugima, i latinica, da su sve to pisma hrvatskog jezika u srednjovjekovnju. Da zaključimo, što mislite li dovoljno o tumačenju glagoljice, ne samo u osnovnoškolskom i srednjoškolskom obrazovanju, nego uopće na fakultetu? Vjerujem da je zastupljeno, evo. To smo čuli, to znamo, ali općenito u kulturi naroda je li dovoljno promovirano i dalje? Prije 5 godina rekla bih da zasigurno nije, a danas vjerujem da ima svoj put. I zahvaljujući ovim osječkim glagoljašima i ovim nekim našim koje sam spomenula, vinkovačkima i mnogim drugima, imam osjećaj lički, ovaj ogranak, to je skupina, skupina je prilično jaka, oni su u jestivu glagoljicu sada aplicirali kalupe, odnosno modele za kovačiće. Staroslavenski institut se isto aktivirao na popularizaciji znanosti, pogotovo ove glagoljične sastavnice naše filologije. Imaju i nekakve igrice kao što su Tetris s glagoljicom, leteća glagoljica i tako dalje. Pa vjerujem da je sad mnogo više tih praksi, različitih praksi i popularno znanstvenih i popularno kulturnih uopće. I sad nadam se da će već odavno završeno kako je glagoljicom, znamo već da važe i sve to skupa. Ja vjerujem da ona ima neko svoje mjesto i u ovim visokim i u niskim temama, kako postmodernizmu i postmodernizmu i priliči. E sad, koliko će se takva nekakva zdrava infekcija zadržati, to ne možemo prognozirati sad sa sigurnošću. Da, čini se da u Osijeku ima dobru budućnost, jer Osijek ima najveću galeriju glagoljičnih murala. Ne znam, jeste li to znali, ta galerija nalazi se na ekonomskom fakultetu. Malo smo ljubomorni, što to nije na filozofskom. Naime, zahvaljujući Jasni Horvat, koju smo već ovdje spomenuli, njezinu romanu Az, imamo danas na ekonomskom fakultetu meandriranu glagoljicu, dakle cijeli ekonomski fakultet oslikanje glagoljičnim muralima, a zahvaljujući romanu Az, zapravo roman Az prekoračio je svoje granice i iskoraknuo iz svoga inicijalnog medija, književnog medija, i nastanio se na zidovima ekonomskog fakulteta. Na ekonomskom fakultetu postoji aula glagoljice u kojoj možete učiti, možete doći, sjesti, udobno se smjestiti u foaje toga fakulteta i učiti glagoljicu s njezinih zidova. Naša Jasna Horvat napravila je i računalni fond glagoljični, koji je zapravo omaž hrvatskoj uglatoj glagoljici, ali i jednom važnom osječkom umjetniku, Juliju Kniferu,
i njegovim meandrima koji se jako, jako dobro sljubljuju zapravo s uglatim glagoljičnim oblicima. Opet tih četvorina. Tako da, taj prostor znači je veliki turistički potencijal grada Osijeka kroz koji već prolaze turističke ture. Studenti ekonomskog fakulteta svakodnevno su izloženi glagoljici, tako da i oni htjeli, ne htjeli, sigurno pamte oblike, imena, brojeve koji su pridodani svakom pojedinom glagoljičnom slovu, tako da vjerujem da ako ništa drugo, Osijek je sigurno, za sada sigurna luka i rasadište popularizacije glagoljske kulture, suvremene glagoljske kulture. To je profesorici Lukić, osim toga i akademik Damjanović, Stjepan Damjanović priznao nekoliko navrata da se uvijek veselije zapravo pogledati što ponovno to osječki glagoljaši imaju na umu, kako popularizirati glagoljice. Pa mi se zapravo rukovodimo nekakvim svojim, sad ću citirati biskupa Strossmayera, prirodnim pravom, da živimo na prostoru koji je zapravo bio drevnim onim dijelom Panonsko-Moravske nadbiskupije u kojoj je stolovao Sveti Metod, i da smo dijelom zapravo, da živimo na prostoru koji baštini tu najstariju zapravo glagoljašku tradiciju, iako se na prostoru na kojem mi živimo, Slavonije, Baranje, Srijema, dakle nije u materijalnom obliku sačuvala uspomena, osim u zapadnoj Slavoniji, dakle na nekim mjestima, ali ovdje na ovom prostoru, dakle, nije se sačuvala materijalna uspomena na to pismo, ali mi iz povijesnih, dakle, takozvanih sekundarnih izvora znademo da je ovaj prostor formalno, pravno zapravo pripadao drevnoj Moravsko-Panonskoj nadbiskupiji, pa su onda svi đakovački biskupi, sljednici nadbiskupa ili biskupa Metodija, prvoga slavenskoga biskupa. To nam je do znanja dao i na to se pozivao u svojim obnoviteljskim nastojanjima veliki biskup Josip Juraj Strossmayer. Evo, meni je izuzetno drago što smo vas večeras ugostili. Jako mi je žao što nema publike, što se ne mogu uključiti u razgovor, ali nadamo se da će se to uskoro realizirati. Ja vam želim sve najbolje u daljnjem radu i još jednom hvala što ste došli. Hvala i vama i hvala Vinkovcima koji su također drevni glagoljaški grad. Hvala vam lijepo, hvala na pozivu.